Na vodoravnom stolu leži knjiga mase 4 kg. Vertikalno prema dolje na knjigu djelujemo silom iznosa 30 njutna. Kolikom silom površina stola djeluje na knjigu? Pod A 0 njutna, pod B 30 njutna, pod C 40 njutna i D 70 njutna. U zadatku imamo zadane veličine, masu tijela koja je 4 kg, silu kojom mi djelujemo na tijelo 30 njutna, te tražimo rezultantnu silu. U gravitacijskom polju na horizontalnoj podlozi djeluje težina tijela na podlogu, te sila kojom mi djelujemo na podlogu u istom smjeru. Rezultantna sila bit će zbroj ovih dviju sila, težine tijela i sile koje mi djelujemo na podlogu. Rezultantna sila može se pisati kao skalarni zbroj jer se sile nalaze na istom pravcu. Težina tijela bit će umnožak mase i gravitacijskog ubrzanja, te dodat ćemo silu koju mi djelujemo na podlogu. Rezultantna sila tada je masa, znači 4 kg, puta gravitacijsko ubrzanje približno 10 metara u sekundi na kvadrat, te sila koju mi djelujemo na tijelo 30 njutna. Rezultantna sila tada iznosi 70 njutna.